Povjerenstvo za Ustav, Poslovnik i zakonodavstvo je jednoglasno prihvatilo prijedlog zaključka o usvajanju izvješća o radu Skupštine Zapadnohercegovačke za 2021. godinu. Hvala vam, gospodine Sesar. Sjećam da ste u početku vašeg mandata rekli da ćete imati u planu jednu mjesečno održavati. Prošle godine je bilo 6 od 7, ako se ne varam. Tako je. Malo i korona nešto neke stvari možda poremetila. Tako je. Evo, ste zadovoljni općenito tim izvješćem tom godinom? Mislim da će izvješće dobro proći. I evo, kako su planovi za ovu godinu? Evo, hvala vam što ste me posjetili, što sam prije govorio. Tako je, planu smo imati, evo, koliko je moguće češće sjednice. Ali sam isto tako govorio da nije toliko bitna ni kvantiteta koliko i kvaliteta samih sjednica. Ja sam zadovoljan kvalitetom sjednica. Evo, ako vidite u današnjem izvješću o radu, ćete vidjeti aktivnost zastupnika porasla za 21% u odnosu na prošlu godinu. Tako da, evo, to mi je jako drago za vidjeti i čuti, jer evo, očito malo i iskustvo radi, ipak je ovo je ušlo u četvrtu godinu, tako da i oni se malo više opuštaju, malo više radimo. Spomenuli ste samo koronu, tu bi se podsjetio jednog zakona, korona zakona koga kolokvijalno nazivamo. Mi smo bili prva županija koja je donijela taj zakon i to mi je jako drago, a potom možemo vidjeti da imamo jako dobru suradnju i sa našom vladom. Tako da evo, nadam se da će ta suradnja nastaviti i dalje biti dobra i u istom ritmu. Što se tiče nekih budućih planova, gledat ćemo imati što češće sjednice. Mislim, to ne ovisi sad samo ni o radu Skupštine, to ovisi i o radu naše vlade, ministarstva, zakona i sve. Tako da je. Jesu možda razmišljali o prenosu uživo sjednica video putem? Pa evo, iskreno, kao što možete vidjeti, u ovom mandatu smo puno radili transparentnosti. Svi materijali su online tjedan dana prije, znači može vidjeti svaka osoba, ne samo zastupnik. U Skupštini imate audio snimke nakon svake sjednice dostupne i puno drugih nekih materijala koje možete naći. Uredno pozivamo novinare, evo sami vidite da ste vi danas tu, dopuštamo da kogod hoće da ostane i snima. Tako da na neki način to uživo skoro da imamo, evo nije uživo, ali znači koga god nešto zanima može onaj vrlo lako vidjeti, saznati kako je bilo, na koji način je bilo. I ovo želim spomenuti, imamo i statistiku svakog zastupnika pojedinačno. Znači, baš smo se trudili da što više podataka možete naći na jednom mjestu. Kad ste spomenuli zastupnika, recite mi koliko ste zadovoljni njihovim dosadašnjim angažmanom u ovom vašem mandatu? Pa evo, kao što sam vas spomenuo, evo, danas je izvješće o radu Skupštine, možete vidjeti da se angažman pojačao u odnosu na 20. godinu. Tako da, gledajte, neko aktiva malo više, neko manje, ali imate aktivnosti i prije same sjednice, znači nisu samo sjednica ta, ona je najzanimljivija, ona je javnost najdostupnija, ali imamo tu i odbore, svi su oni u odborima, pa i tamo postavljaju pitanje, imamo klubove, tako da evo, generalno moje osobno mišljenje da sam evo jako zadovoljan njima i njihovim radom. Primijetili smo još da od nekih zastupnika neki često izostaju sa sjednica. Kakvi su kriteriji prema tim osobama? Pa gledajte, ja mislim da je najbolji kriterij i ono što će vrijeme pokazati, jer kako će glasači te neke ljude prepoznati ili ne prepoznati. Ja mislim da su izbori glavni pokazatelj kako je tko radio ili nije radio. Tako da ja vjerujem ti što se nisu zalagali, nisu dolazili, nisu bili aktivni, da će se to i na izborima i pokazati. Ono što mi je posebno drago, vidim da je se aktivnost vas nas kao zastupnika povećala u odnosu na 2020. godinu. To mi je uistinu drago. Imate od izvješća stalnih i povremenih radnih tijela. Imamo ovaj normativni dio ovoga svega. Vjerujem da ste sve to pogledali, ja otvaram raspravu o izvješću o radu Skupštine za 2020. godinu. Hvala gospodine predsjedniče za ovo izvješće koje je taksativno pobrojena, to je vrlo slikovito, onako da svi oni koji žele pogledati mogu vidjeti šta je Skupština radila. Hvala kolegama koji su doprinijeli da aktivnosti Skupštine bude značajno poboljšanje. Ali evo, samo ću u ovoj točci dnevnog reda
ću malo samo se vratiti na ovu točku kroz ovo što sam ja sad s ministricom koja se na mene jako naljutila, jer da ovo sad, znači, ti donošenje tih zakona i nacrta zakona iz svakoga ministarstva ili uglavnom iz svakoga imamo ovo zeleno na sebe. Jedino ministarstvo obrazovanja znanost imamo ministrice sve crvene. Sve crvene. Zato sam vam rekao da se vratite, radite ono što vi dobro znate, a da ne prepisujete nešto, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6 crvenih urodnih tamo, znači trebalo biti 6 neke aktivnosti od ministarstva, znači nemamo ni jedne. E, hvala samo koliko po vašem radu. Ali imamo još ministarstva. Molim vas, nemojte sve samo što kožu ovaj javni dođe. A molim zastupniče Jurišić, da li se možeš nekako javiti na raspravu? Koliko vidi nije, zaključujem raspravu i prijedlog zaključka o usvajanju izvješća o radu Skupštine županije Zapadne Hercegovačke za 2021. godinu dajemo glasovanje. Tko je za da se usvoji? Ima li netko protiv? Suzdržan? Ostavljena? Glasujemo glasovanje.